nije moguće potpuno, naravno, onemogućiti da ljudi sa strane, gdje god mi povukli tu ogradu na Trgu bana Jelačića, što nam nije drago raditi, ali jednostavno je to jedina opcija da dočeka uopće bude. Ali u svakom slučaju ne možemo sad pretjerivati, ne možemo sad, ne znam, spriječiti da itko vidi, ne znam, koncept i doći. Tako da, u svakom smislu iskoristit ću priliku da još jednom pozovem građane da se cijepe, da izvade COVID potvrde i da onda na nekako i doprinesu da naš zdravstveni sustav sačuvamo od daljnjih pritisaka kojim je sada trenutno izložen. Gledamo danas ova uključenja, prije par mjeseci, šest mjeseci, vidjeli smo eksplozija bombe na Laništu. Je li Zagreb siguran grad? Ma jest, Zagreb je siguran grad ako ga usporedite sa svim europskim metropolama, kamoli nekim svjetskim metropolama. Vidjet ćete da je jedna od glavnih stvari kada i turisti dođu u Zagreb ili kad se neko preseli u Zagreb, a da je živio negdje vani, da uvijek spominje kao jedna od glavnih prednosti grada Zagreba javnu sigurnost. Znači, opće osjećaj sigurnosti u prostoru, danju, noću, bez obzira kojeg ste spola, znači to jest nešto što krasi Zagreb. Naravno, da ovi neki incidenti koji se dešavaju je nešto što nije dobro, ali s druge strane ono što je dobro jest da policija rješava te slučajeve. Kao što vidite i kad se radi o nekom razbojništvu, evo, su riješeni slučajevi, s druge strane kad se radi o nekim takvim stvarima kao što su podmetnute eksplozivne naprave, da se ipak na kraju dođe do počinitelja. To je užasno bitno radi daljnje prevencije. Droga, vidjeli smo povećanu potrošnju po vodi Zagrebačkoj, odnosno odvodi. A nisam stručnjak za to koliko sada potrošnja opijata raste za vrijeme pandemije ili ne. I znam za sve te analize na pročistačima otpadnih voda i usporedbe, ne znam koliko su sad one zapravo i točne s obzirom na parametre, a tako da nemam tu šta previše komentirati. U svakom slučaju, evo, ne znam šta bih rekao. U svakom slučaju, vezano u sigurnost. Pa kažem, vezano u sigurnost mislim da je ključno da imamo što manje tih nekih razbojništva, znači krađa, teških, ne daj Bog, fizičkih napada ili ubojstava što smo imali, nažalost, i ove godine. Kao što znate, i obiteljske tragedije, sjetimo se samo, nažalost, obiteljsku tragediju koju smo imali. Tako da to je ono što je bitno da se smanji, koliko god se može utjecati na to različitim institucijama, ne samo od strane policije. Nego je tu bitno, naravno, i sustav socijalne zaštite, i sustav obrazovanja, i sve različite javne politike koje dovode do toga da se smanji nasilje i da se smanji bilo kakvi zločini.